Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam reći zašto ste toliko bolesni i zašto nikada se nećete oporaviti. Problem u svemu ovom je razumijevanje što je zdrav način života, što su prirodni lijekovi, a s druge strane što je loš način života i što su kemijski, sintetski lijekovi. U današnjoj emisiji ćete saznati puno više o temeljnom uzroku bolesti i kada taj temeljni uzrok bolesti riješimo, onda ćemo biti i zdravi. Dokle god mi temeljni uzrok bolesti ne riješimo, onda smo u velikom problemu. I prije nego što nastavim sa emisijom, moji dragi gledatelji, moja nova knjiga koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi, drugi dio, je službeno u prodaji. Naravno možete kupiti dolje ispod video zapisa, a puno više o mojoj knjizi i o prirodnim lijekovima, to ćete saznati na kraju emisije. Zašto smo bolesni? Ovo je priča stotina tisuća osoba diljem svijeta i vjerujem da veliki broj vas se može prepoznati u ovome što ću reći. Od vaših 40 godina ili kasnije vaši liječnici vam često dijagnosticiraju visoki krvni tlak, dijabetes, neko psihološki bolesti ili bolesti zglobova i slične bolesti koje se nazivaju kronične bolesti, kao što su bolesti jetre, bubrega, želuca, pluća. Mnogi od vas imaju rane simptome tih bolesti puno prije, ali ih ignorirate ili ih ne znate prepoznati. I često imate više bolesti odjednom. I kao što biva, sve bolesti se liječe sintetskim lijekovima, a danas 90% odraslih osoba u modernom svijetu jednostavno prepisuju se sintetske tablete za liječenje i niko ne postavlja pitanje kako se liječi glavni uzrok bolesti. I da li im se može bolest prirodno izliječiti i bez nuspojava, i vaš liječnik to nikada neće reći. Mi danas živimo u vremenima kada nikada više u povijesti ni blizu nismo uzimali kemijski sintetskih lijekova, nikada više u povijesti nismo bili bolesniji, nikada više bolesti nije bilo, nikad više ne umiramo, sve kraće živimo, a sve je krivac ovaj način života. Ono što morate shvatiti, kao što sam malo prije rekao, ja vam radim sa pacijentima zadnjih 25 godina i neke informacije su kristalno jasne. Prvo, da otprilike 90 do 95% osoba svakodnevno, specijalno osoba nakon 40. i 50. godine, uzimate kemijski sintetske lijekove za liječenje vaših bolesti. Problem je što vi ne shvaćate da ti sintetski lijekovi na daleko najvećem broju slučajeva, praktično svatki, ne liječi uzrok bolesti. Jer samo liječenje sintetskim lijekovima nije u cilju da vam izliječi bolest, nego da vam na određeni vremenski period smanji ili, ajmo reći, kontrolira simptome. Problem je što vi ne shvaćate kada vi uzimate lijekove i na duži vremenski period, da vi sa vremenom postajete sve gore i gore. To je ono što ja gledam cijeli svoj život, zadnjih 25 godina rada u praksi, da meni ljudi najčešće dolaze u ordinaciju kada piju 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15 vrsta lijekova i katastrofaste bolesti. I niko nije krenuo sa 10-15 lijekova odjednom, nego ste svi krenuli sa jednim lijekom. I ono što se radi, kako situacija i naše tijelo postaje sve gore i gore i uzimamo više lijekova i uz loš način života, tu smo gdje jesmo. Najviše bolesti osoba u povijesti čovječanstva i situacija je sve gora. I znate koji je jedna od najvećih laži u zdravstvenoj industriji? To je da je glavni uzrok zašto postajemo bolesni, pretili, depresivni, nemamo energije, nemamo snage, imamo bolesne zglobove, visoki krvni tlak, dijabetes, demenciju ili dobivamo rak. Generalno, zašto smo bolesni i zašto nikada nismo bolje, taj je uzrok jako kompliciran. I ovo je neka jako bitna informacija. Vas 99% osoba ne shvaća što su bolesti, što su uzroci bolesti i zapravo skoro nitko ne zna kako se to prirodno liječi. Ali što je najveća istina o svemu tome i što je zapravo najgore, vi danas možete staviti prilično jednostavno pod kontrolu svoje zdravlje. Vi samo morate živjeti zdravo i za vašu prevenciju prije svega, pa kasnije i za liječenje bolesti, koristiti prirodne lijekove. Jer je to jedina šansa da vi počnete liječiti temeljni uzrok bolesti. Vi, nažalost, najčešće krećete onim drugim putem koji vas vodi do svih onih situacija. Još to možda jednostavnije shvatiti. Ajde razmišljajte ovako. Imamo našu planetu Zemlju, tako. I imamo ljude, imamo recimo životinje. I vi danas kad gledate ljude, rekli smo, svi boluju od visokog krvnog tlaka, dijabetesa, umiru srčanog udara, raka, moždanog udara, imaju prekomjernu tjelesnu težinu, svi smo depresivni i puno tih bolesti su danas u katastrofalnom porastu. A vi sad kad pogledate životinje koje žive u prirodi, govorimo o divljim životinjama, vi kod divljih životinja nemate raka, nemate srčanog udara, nemate moždanog udara, nemate pretilosti, nemate artrotskih promjena bolesnih zglobova.
Zato što životinje su u skladu sa prirodom, jedu što je ono u prirodi i takvih bolesti kod njih nema. Zašto smo mi kao ljudi, čovječanstvo, sasvim drugačije bolesni nego recimo životinje u prirodi? To je jako interesantna informacija. Ono što možemo reći, depresija, anksioznost, akne, neplodnost, nesanica, bolesti srca, erektilna disfunkcija, dijabetes tipa 2, Alzheimerova bolest, rak i većina drugih stanja koja muče i skraćuju naše živote, zapravo u korijenu imaju u istoj stvari, a to je nešto što se naziva kronična upala. I broj jedan uzrok koje vi želite liječiti od bilo koje bolesti će biti kronična upala. A što je kronična upala? Ja ću pokušati vama reći najjednostavnije moguće. Mi danas u zadnjih 10 godina imamo nevjerojatan broj studija, imate savršenih znanstvenika, savršenih liječnika koji se bave nutricionizmom, prirodnim lijekovima i veliki broj istraživača koji rade na genetskoj staničnoj razini, shvaćaju zašto smo bolesni i zašto smo zdravi. I sve studije pokazuju, ovo mi dobro saslušajte, mi smo bolesti radi kroničnih upala. Kronična upala je uzrok svih bolesti. Ovo prevedeno znači, ja se nadam da shvaćate da je naše tijelo skup nečega što se nazivaju stanice. Dakle, cijelo naše tijelo je napravljeno od milijarde i milijarde sitnih malih mikroskopskih stanica. Jeste to shvatili? Dakle, milijarde, trilijoni sitnih malih stanica su nama koži, oči, kosi, bilo kojem organu našega tijela. I te same male stanice izgledaju na najjednostavniji mogući način da vam objasnim. Izgledaju da unutra imate nešto što se naziva mitohondriji. A što su mitohondriji? Mitohondriji ćete mi shvatiti kao da su sitne male tvornice. Dakle, u našem tijelu ima milijarde stanica, u svakoj stanici imate određenu tvornicu koja kada radi proizvodi određenu vrstu energije. I ta vrsta energije nama omogućuje da smo mi zdravi, funkcionalni i zašto živimo. A ako te stanice nama ne rade, mi smo bolesni i mi smo na kraju krajeva umiremo. Jeste shvatili? Sve stanice našeg tijela imaju određene tvornice i te tvornice proizvode određenu energiju. Mi kada uništimo funkciju tih tvornica u našim stanicama, mi postajemo bolesti. Da to još jednostavnije shvatite. Recimo, jedna od bolesti koje je rapidnom porastu su bolesti jetre. Danas čak djeca, mi znamo, imaju 30% djece i tinejdžerima bolesnu masnu jetru. Vaša jetra je sastavljena od milijarde stanica. I mi kada koristimo velike količine lijekova, kada imamo prekomjernu tjelesnu težinu, kada jedemo jako lošu hranu svaki dan, mi uništavamo funkcioniranje tih stanica. I sad imate milijarde stanica u samoj jetri i sa vremenom oni postaju manje funkcionalne. One tvornice uništavamo, one ne proizvode energiju i mi dobivamo bolesnu jetru. I onda mi dobivamo nešto što se naziva kronična upala. A kronična se upala specijalno odnosi kada imate određenu vrstu bolesti koja traje mjesec, 2, 3, 4, 5 godinu ili ne znam 50 godina. Dakle, sve što vam traje dulje od nekoliko mjeseci, bio to visoki krvni tlak, bio dijabetes, bilo bolesna štitnjača, bio reumatoidni artritis, bilo koja druga bolest koja traje mjesecima i godinama je kronična bolest koja ima kroničnu upalu. I vi tu kroničnu upalu morate riješiti. Vi dok god ne riješite kroničnu upalu vaših stanica, vi ćete uvijek biti bolesni. A što jedemo? Glavni dio prehrane modernog čovjeka se naziva ultra prerađena industrijska hrana. To je kemijski napravljena hrana da stvara ovisnost i čini gotovo 70% kalorija koje ljudi danas konzumiraju. Nedostatak određenih mikronutrijenata, poput vitamina i minerala, može dovesti do gubitka funkcije naših stanica i u konačnici do razvoja bolesti. Preko 50% osoba iznad 40 godina ima kroničan nedostatak nekog od bitnih i kritičnih mikronutrijenata, poput minerala i vitamina, a što ste stariji, taj se postotak samo povećava. Najmanje 75% ljudi ne jede preporučene količine povrća i voća. Većina naših kalorija dolazi iz rafiniranih oblika robnih usjeva, poput pšenice, soje, kukuruza, od kojih svi imaju manjak mikronutrijenata i dvostruko uzrokuju probleme, preplavljujući naša tijela viškom ugljikohidrata i upalnih masti. Ono što vam zapravo želim reći, jedan od glavnih razloga zašto imate disfunkcionalne stanice i zašto ste toliko bolesni i sve ranije vidit će izuzetno loša hrana koju mi svaki dan jedemo. Ja sam u mom kanalu tisuće videozapisa napravio, zapravo prezentirao vama da shvatite da je zdrav način života i prirodne lijekovi ključ da ćete biti zdravi. Mi danas poznajemo desetke tisuća kemikalija koje mi u hrani jedemo svaki dan. A svi znate zašto to jedemo. Međutim, mi možemo preokrenuti ovu situaciju.
Mi možemo jesti manje i možemo jesti ciljano zdraviju hranu ako želimo biti zdravi. Ako ne želimo biti zdravi, onda jedemo ovo sve što danas jedemo i nemojmo se čuditi da ćemo desetljećima bolovati, na kraju krajeva ćemo umreti od nečega što smo mogli prevenirati. Ali nažalost to je činjenica. Najveći problem je metabolička disfunkcija i kronična upala tijela. Zbog toga enormno trošimo novca na zdravstvenu skrb. I što je veći pristup zdravstvenoj skrbi i lijekovima, ishodi su sve gori. Usporedbi prije 100 godina konzumiramo astronomski više šećera, to je do 3000% više tekuće fruktoze. Radimo više sjedilačkih pospava i spavamo 25% manje. Također smo izloženi preko 80.000 sintetskih kemikalija u hrani, vodi i zraku. Kao rezultat svih ovih čimbenika i mnogo drugih, naše stanice više nisu u stanju stvarati energiju na način koji bi trebale. A bolest nije slučajna pojava koja bi se mogla dogoditi u budućnosti. To je rezultat izbora koje donosite i onoga kako se danas osjećate. Ako se borite sa dosadnom i naizgled nesmrtonosnim zdravstvenim problemima, poput tumora, magle u mozgu, tjeskobe, artritisa, neplodnosti, erektilne disfunkcije i kronične boli, temeljni uzrok ovih stanja općenito ista stvar, koje će vas dovesti do velike bolesti kasnije u životu. Ako se ništa ne promijeni u načinu na koji brinete za svoje tijelo, a ova informacija može biti jako zastrašujuća. To vam prevedeno znači, vi ćete već početi u današnjem modernom načinu života oboljevati sa 20 i 30 godina, što je zapravo katastrofa. I vi ćete imati sa 30 godina, skroz ste umorni, imate glavobolje, imate problema sa razmišljanjem, pamćenjem i slične situacije. I vi sa vremenom imate te simptome koje vama traju mjesecima i godinama i vi to smatrate da je to normalan dio vašega života. I kada dobijete prvi ozbiljni simptom, u tom trenutku već znači da imate visoki krvni tlak, imate probleme sa mozgom, sa jetrom, sa bubrezima, plućima, kako god. I naravno što se onda događa, prvi korak je da odete kod liječnika, liječnici vama prepisuju sintetske lijekove i onda ulazite u svu tu mašinu koja će vas kasnije dovesti do teških bolesti i oboljenja. Također sam uvjeren da naš nedostatak razumijevanja temeljnog uzroka bolesti predstavlja duhovnu krizu. Odvojili smo se od strahopoštovanja prema svojim tijelima i životu. Odvojili smo se od proizvodnje hrane koju jedemo. Živimo sjedilačkim načinom života zbog našeg posla i škole. I odvojeni smo od temeljnih bioloških potreba, poput sunčeve svjetlosti, kvalitetnog sna i čiste vode i zraka. Ovo je dovelo da naša tijela u stanje zbunjenosti i straha. Naše su se stanice ne regulirale u velikoj mjeri. Što naravno utječe na naše mozgove i tijela koji određuju našu percepciju svijeta. U stvarnosti tijelo je zadivljujući i međusobno povezani entitet koji se neprestano obnavlja i razmjenjuje energiju i materiju s vanjskim okolišem svaki put kad jedemo, dišemo ili se sunčamo. Nema sumnje da je medicinski sustav proizveo čuda u proteklih 120 godina, ali smo izgubili smjer kada je u pitanju prevencija i poništavanje metaboličkih stanja koja danas čine više od 80% troškova zdravstvene skrbi i smrti. Sada kada imamo alate i tehnologiju za istinsko razumijevanje onoga što se događa unutar naših stanica na molekularnoj razini, imamo nevjerojatnu mogućnost pomoći našemu tijelu da optimalno funkcionira i da bude zdravi. Sve studije danas pokazuju da zdrav način života, prirodno liječenje, normalna tjelesna težina i zdrav način života će vam omogućiti život bez bolesti i dugotrajan život. Loš način života, loša prehrana, sintetski lijekovi, prekomjerna tjelesna težina i sve to će vas činiti sve bolesnima i bolesnima. Najgora stvar, zapravo možda i najbolja stvar, sve se to može jednostavno preokrenuti, ali vi morate početi shvaćati da je vaše zdravlje u vašim rukama, pogotovo ako ste kontinuirano bolesni dugi niz godina. Cijeli svijet se okreće prema zdravom načinu života. Ja se trudim ovih zadnjih 5 godina vama to objasniti. Najnevjerojatnija informacija, ja ću vam reći iz moje prakse. Ja kada sam počeo prije 16-17 godina otvorio prvu svoju privatnu medicinsku praksu u ordinaciji, ja sam tada počeo prvi puta u životu primjenjivati zdrav način života i prirodno liječenje sa mojim pacijentima. Ja sam u tom trenutku provodio sate i sate sa pacijentima u suradnji s njima, pokušao promijeniti način života i koristiti prirodne lijekove u liječenju.
umjesto kemijskih sintetskih lijekova i loših medicinskih metoda kojima sam ja prije toga u zdravstvenim ustanovama svaki dan gledao. Znate što se dogodilo? Ja kad sam počeo liječiti pacijente za zdravim načinom života i prirodnim liječenjima, ja sam praktično svakog pacijenta izliječio. To je nešto nevjerojatno. Dakle, od onoga malog postotka izliječenih pacijenata u zdravstvenim ustanovama i kada smo počeli liječiti sa prirodnim lijekovima i zdravim načinom života, ljudi su bili sve bolje, funkcionalnije, izbacivali su kemijske sintetske lijekove iz svoje prehrane i ponovo su, i zapravo svakodnevno konzumiranja, i ponovo su počeli disati punim pljučima. I počeli živjeti zdravo. I to je put zdravog načina života i prirodnih lijekova. Međutim, nažalost, i dan danas to veliki broj vas ne shvaća, ali mali broj vas koji shvaća. Imate danas more informacije koje će vam pomoći. Dragi moji gledatelji, kako ćete ostati zdravi i izliječiti svoje bolesti na prirodan i siguran način, bez korištenja sintetskih lijekova, injekcija i operacija. Ako ovo napravite, produžit ćete svoj život i preuzeti zdravlje u svoje ruke. Dobro slušajte. Prvi korak je da naučite prakticirati isprekidani post, koji je najzdraviji režim prehrane na svijetu. Drugi korak je da naučite koristiti najbolje prirodne lijekove za sprječavanje i liječenje bolesti. Sve ove informacije imate u mojemu kompletu od 3 knjige. Prva knjiga se naziva Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti. Druga i treća se nazivaju Čudesni prirodni lijekovi, prvi i drugi dio. Na 800 stranica imate sve što vam treba da znate se naučiti boriti protiv najgorih bolesti modernog čovjeka. Kompletom moje 3 knjige na hrvatskom jeziku su dostupne odmah sa 30% popusta na internetskoj stranici Mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Drugi korak je da počnete primjenjivati najbolje prirodne dodatke prehrani na svijetu, tvrtke Fitline. Od sada možete na internetskoj stranici Mariolab i dućanu zdrave hrane naći 11 čudesnih prirodnih dodataka prehrani za najgore bolesti modernog čovjeka. Ovo su dodaci prehrani koji će značajno poboljšati vaše zdravlje. Prvo, optimalni set. Služi za kompletnu detoksikaciju tijela, poboljšanje rada probavnog sustava i jačanje imuniteta. Za bolji rad jetre i bubrega, poticanje zdravlja srca i krvnih žila, kontrolu krvnog tlaka, sprječavanje krvnih ugrušaka i puno ostaloga. Drugo, Restorate služi za obnovu i zaštitu kostiju, mišića i zglobova, prirodno uklanjanje stresa, depresije, anksioznosti, sprječavanje nesanice, jačanje imunološkog sustava, poboljšava rad mozga, potiče pamćenje, sprječava demenciju. Treće, Activise Oxyplus. Ovaj dodatak prehrani služi za brzo smanjivanje umora, bolji rad srca i krvnih žila, bolji rad pluća, poticanje zdravlja jetre, gušterače i bubrega, sprječavanje srčanog i moždanog udara, te uklanjanje loše kolesterola iz krvnih žila, prirodni je diuretik i smanjuje otekline tijela. Četvrto, Pro Shape služi za sportaše i osobe koje se bave teškim fizičkim poslovima, sprječava stres, depresiju, anksioznost, jača imunološki sustav, pomaže bržem oporavku nakon fizičkih napora, potiče rast mišića i štiti kosti, zglobove, ligamente, tetive te potiče zdravo mršavljenje. 5 generacije 50+. Ovo je posebno dizajniran dodatak prehrani za osobe poslije 50 godina. Potiče rad srca i krvnih žila, kontrolira tlak, sprečava srčani udar. Potiče rad mozga, bolje pamćenje, koncentraciju, gubitak prančeva sprečava, demenciju, sprečava nastanak artrotskih promjena, smanjuje rizik od nastanka raka. 6 Cell Shoots služi za detoksikaciju tijela, jačanje imuniteta, smanjuje rizik od nastanka raka, potiče bolji rad srca i krvnih žila, kontrolira krvni tlak i smanjuje rizik od srčanog udara. Poboljšava zdravlje zglobova i uklanja ukočenost otekline, sprečava dijabetes. 7 Beauty Inside. Ovaj dodatak prehrani poboljšava funkciju kože, štiti od starenja, uklanja pore i staračke mrlje, obnavlja kožu i štiti od kožnih bolesti, ekcema, dermatitisa, psorijaze, akni. 8 C Balance. Ovaj dodatak prehrani služi za kontrolu dijabetesa, potiče bolji rad srca i krvnih žila, sprečavanje krvnih ugrušaka i srčanog udara, sprečava osteoporozu, potiče mršavljenje. 9 Munogen. Ovo je izvanredan dodatak prehrani za zdravlje srca i krvnih žila, kontrolu krvnog tlaka i sprečavanje srčanog udara.
sprečava nastanak krvnih ugrušaka, lošeg kolesterola, poboljšava rad mozga, sprečava moždani udar i demenciju, sprečava varikozne vene, sprečava anemiju, poboljšava raspoloženje i sprečava depresiju i stres, štiti zdravlje očiju, pomaže u prevenciji bubrežnih kamenaca. 10 Microsoft Plus Heart Duo. Ovo je izvanredan dodatak prehrani za zdravlje srca i krvnih žila, kontrolu krvnog tlaka i sprečavanje srčanog udara, sprečava nastanak krvnih ugrušaka, lošeg kolesterola, poboljšava rad mozga, sprečava moždani udar i demenciju, sprečava artritise, osteoporozu, pomaže kod fibromijalgije. 11 Joint Health. Ovaj dodatak prehrani se koristi za zdravlje zglobova i sprečavanje artritskih promjena u pukovima, koljenima, leđima, šakama ili bilo kojem zglobu koji ima artritske promjene koje uzrokuje oštećenje hrskavice, bol, ukočenost, otekline. Ovaj dodatak prehrani smanjuje bol, otekline, obnavlja hrskavicu i potiče bolji rad sinovijalne tekućine. Poboljšava pokretljivost i fleksibilnost zglobova na savršeno prirodan način. Štiti od upale i osteoporoze. Ovi dodaci prehrani su dostupni sada u Hrvatskoj, Sloveniji, Srbiji, Bosni i Hercegovini, a ostale zemlje će biti dostupne tijekom sljedeće godine i pomažu kod puno ostalih bolesti. Ukoliko želite saznati više informacija o ovim dodacima prehrani, kontaktirajte nas na broj telefona +385 98 9179 200 ili putem web stranice mariolab.hr.